Jednom kad suze ostanu nepomične na mojim obrazima, tada napusti naš dom. Ostavi da samujem u njemu, neka bude ničiji, neka ostane u spomen. Neka bude uspomena obrasla bršljanu. I kada ga napustiš, ja ću i onako lagano spustiti rolete. Ući ću u mrak i u mraku staviti sunčane naočale, da se ne vidim oči. Neka budu suze ispod njih, neka svjedoče moje samoći. Iz našeg ormara uzet ću najljepšu čašu, natočiti viski ili neko drugo žestoko piće. Biće mi vjerojatno svejedno. Željet ću postati opijena, da se riješim one opijenosti tobom. Ili ću možda popiti sve naše lažne želje. Napravit ću lom, možda dobiti i slom. To neće nitko vidjeti. Taj put morati ću proći sama. O budućnosti ne želim razmišljati. Želim se valjati ako je potrebno u vlastitom blatu svoga života. Želim se istuširati hladnom vodom. Neka sve te kapi na mom tijelu budu svjedoci svih naših laganja. Lagali smo jedan drugom u lice. Sigurno ću se postaviti neka pitanja. Koliko sam uzaludnih dana provela s tobom? I kako ću u budući zanimati ikog? Ili tko će mene zanimati? Osjećat ću se sakat, zapostavljeno, jer sam očito sebe zapostavljala. Tebi sam davala. A možda jednom uspijem vratiti sebe, da budem onakva kakva sam trebala biti. Proglasit ću ovu nedjelju cvjetnom, pred onaj sveti blagdan. Jer jesam i osjećam se razapeto. Takva sam bila čitavo ovo vrijeme, razapeta između tebe i sebe. Zato moram dugo ostati sama, da posložim sve one rasute kockice svoga života, da si napokon pustim pjesme koje volim. Možda ću tada moći zamisliti naše poljupce, jer ovo je kuća od piljevine. Možda sve to učinim jednom, a možda nikad. Osjećam željezo u krvi.
Jesi li još uvijek ostao negdje u meni? Previše je tog željeza. Olovo, ti si bio zapravo uran. Radioaktivan. Loša formula moga života. Gledajući kroz dim, sve izgleda drugačije. Toliko sam željela da budemo roditelji, da postaneš otac našeg nerođenog sina ili kćeri. Ali tko zna što bi se dogodilo. Danas možda bi ti ostao bez njih ili ja. Možda bi ih udomili jer se ne bi mogli dogovoriti. Oboje smo previše opterećeni sobom. Da smo barem bili poput vode koja cvjeta, poput besmrtne meduze, poput kamena u pijesku. Možda bi se onda bolje našli i snašli. U našoj vezi netko je očito bio više kriv. Ti ili ja imali razlike. Jedan drugom smo proljeća pretvarali u jesen. A tako smo na izgled, samo na izgled, pred drugima bili par iz snova. Kako ljudi mogu pogriješiti. Gledajući površno u nečiju vezu. Moram vratiti vrijeme. Moram se prisjetiti. Što smo jedan drugom govorili? Sjećam se. Iako si mi nosio ruž, iako si birao ono što volim, nikad ti nisam doista vjerovala da to činiš zbog ljubavi. Uvijek sam promatrala sa strane u tvoje lice, pratila svaki pokret, tumačila ga slobodnim prijevodom, subjektivno. Možda se mi dvoje toliko razlikujemo da se nismo mogli prepoznati. Jer sunce i mjesec, iako na istom nebu stanuju, slažu li se oni? Ko je od nas sunca, tko mjesec? Iskreno ću ti reći, boli me ona stvar. Jer sam valjda rođena mrtva. Ako kažem da sam umrla našim razlazom, hoću li pogoditi? Hoću li ponovo uvjetovati sebe? Hoću li opteretiti i onako slomljeno srce, izdanu dušu? Teško je vjerovati kad s nekim dugo živiš da je iskren. Tako se lako uvuče ona sumnja, ona slutnja. Jer ako je sve u najboljem redu, uvijek misliš nešto će se ispriječiti.
tvoj otac, moja majka, tvoj brat, moja sestra. Uvijek netko dođe da stane između, a najgore je biti na mostu. Jer most se zna čemu služi. A ti i ja smo svakako bili na mostu. Ne onom koji je povezivao dvije strane, koji je poslužio nekom dobru. Mi smo poput dva stranca stajali na mostu. Zato smo i sagradili kuću od piljevine. Nešto ju je nagrizlo. Vjerojatno naša odbojnost jednog prema drugom, koju smo skrivali. Nema više onih ruža na našem krevetu. Ostala je samo prljavština. Sve smo uništili. Morali smo. Tko će znati? Jedino ti i ja. Ali dušo moja, što je preostalo i tebi i meni poslije svega ovog? Hoće li poslije nas ljudi drugačije živjeti? Neće. Hoće li poslije nas ulice biti praznije ili punije? Neće. Sve će ostati isto. Samo će u tebi i meni biti praznina. Koji je pravi razlog? Dosada koja se došuljala. Nismo više htjeli predlagati jedan drugom ništa. Čekali smo tko će prvi. Nadmetali se, bili konkurencije. Pa mi nismo živjeli, mi smo životarili. Postali smo poput dva bijesna psa. Grizli jedan drugog. Otkidali ono malo mesa. Pa sad kad je svako negdje između, jer mi jesmo između, jer smo od života napravili provaliju. Ti si se smijao dok sam ja vodila dnevnik. Upisivala svaku riječ, i tvoju i svoju. A ja sam ti zamjerala taj smijeh i sve tvoje dvosjetke proglašavala bezobzirnima. Mislila da se udvaraš svima, samo ne meni. Pa zar si me morao čitavog života zavoditi ili ja tebe? Zar nismo mogli shvatiti kako veza funkcionira? Funkcionira pomoću povjerenja. Ali čim je povjerenje otpalo, okrivili smo sve samo ne nas. Čudan smo mi bili par. Rekli smo da nas je spojila ljubav, isti interesi, da volimo izlet, da volimo šetnje uz vodu. A toliko smo se pjenili. Bili smo onaj razorni val jedan drugom. Potapljali smo se. Dok se doista nismo gotovo utopili. Ti u meni, a ja u tebi. Glupo mi je reći da je naša priča tužna. Glupo mi je reći
da sve ono što smo imali mogli smo sačuvati. Očito nismo željeli. Bezobrazluk među nama vodio je glavnu riječ. Svaka prilika postala je neprilika. Prepustili smo se poslu, drugim ljudima, rođacima, prijateljima. Svima smo se prepustili, samo ne nama. I što sad od svega imamo? Jednu očajnu samoću. Zatvorene prozore. Jednu žarulju. Umjesto lustara smo se porazbijali dok smo bili ljuti jedan na drugog. Postali smo siročad. Ja ne znam kako ćeš ti dalje, niti s kim ćeš. Hoćeš li pronaći sljedeću? Hoću li ja pronaći sljedećeg? Hoće li ovo biti naš doslovan kraj? Ili ćemo se ponovo pomiriti? U svakom slučaju nastojat će netko da nas pomiri. Držat će nam velika predavanja, prodike, a mi ćemo tražiti izlike. Svako će reći svoje, tebi će vjerovat tvoji, meni moji. Kad čovjek sve zbroji, veze takvog tipa, sa zavjetom u nekom hramu, ispadnu bez veze. Ti si trebao biti moj hram, a ja tvoj. Ali danas smo ruševine. Pa tako ruševni, olinjali, s osjećajem nadolazeće starosti, izgubljene mladosti. Tko će nas htjeti? Bolje da se vratimo jedan drugom, dok nas vrijeme nije pregazilo, dok nas nešto nije udarilo. Ja bi to voljela, ali ne mogu bez tebe. A da se opet zapitam ili da te zamolim, da ti napišem neko pismo u kojem ću reći ili priznati sve svoje mane, u kojem ću tebe uzdignut, sebe poniziti ili obratno. Ne, previše je to glupo za nešto što se zove ljubav. Povjeri mi se, vrati se i povjeri mi se. I dopusti da se ja povjerim tebi. I ne treba nam nitko, dovoljno je nas dvoje. Jer počeli smo kao dvoje i trebamo i završiti kao dvoje. Da smo i dobili djecu, svi bi nas ostavili. Možda bi nazvali nekada naš broj, ali imali bi svoje živote, morali bi im to dopustiti, morali bi ih otpustiti, pa nećemo valjda zauvijek brinuti o njima. Zato se vrati u našu kuću od piljevine. Budi ti onaj koji će moje nepomične suze maknuti sa lica. I neka naš sljedeći život, nazovimo ga tako, bude potpuno nešto izuzetno, nešto izvan okvira, jer do sada smo bili u okviru. Možda nas je to koštalo, možda to plaćamo. Samo ti i ja.
dovoljno je za najveću sreću. Jer kome god se drugom povjeriš, on će prenijeti dalje. Ne može izdržati, morati će, to je ljudski. To je u prirodi neizbrisivo. Ali kad se povjeriš nekom kraj sebe, to već možeš nazvati zakopanom tajnom. Ili mi oboje moramo vratiti povjerenju u sebe. Očito smo ga izgubili zbog nekih drugih okolnosti. Ali i te vraže okolnosti, njih se treba otarasiti. Maknuti sa ovih mjesta gdje mi dva živimo. Imamo tako lijepu sjenicu. Sjedimo u nju. Ispričajmo se kao pravi prijatelji, ponajprije kao prijatelji. Povežimo natrag naše misli. Shvatimo da jedan bez drugog ne možemo, da nismo spojeni bez razloga. Zaboravimo sve ono izrečeno u ljutnji, u afektu. Ne mora sve biti baš po defaultu. Razigrajmo našu maštu. Dočekajmo zajedno našu starost. Otpratimo sve one ljude koji su se umiješali. Neka žive kako hoće i neka ostave nas da mi izaberemo kako ćemo u buduće. Sve se može nadoknaditi, dragi moji. I onaj slomljeni kauč na kojem si puno puta prespavao kada smo se posvađali. I onaj stol koji smo zajedno potrgali. Kupit ćemo i nove stolice, samo 2. Ne treba nam više. Ako nam i dođu djeca ili ne dođu, nećemo ih zvati. Ko te treba, pronađete. Dovoljno je da razgovaramo, jer vrijeme će učiniti svoje. Neće nam više biti potrebna sva ona milovanja koja smo nekada upražnjavali. Već će nam potrebne riječi. Da upitamo jedan drugog, možemo li? Hoćemo li izdržati? A zajedno hoćemo, zajedno možemo. Zajedno više znamo. Zato se vrati. A onda ću se ja vratiti tebi. To je hram. Iz te ruševine ponovo može biti sagrađen. Ne trebaju nam ga drugi graditi. A one dužne brižnike naše duše isplati, neka idu. Jer kad oni odu, mi ćemo ostati i postati onaj par koji će sa borama na licu, sa prorijeđenom kosom, sa smežuranom kožom, sa rukama koje više nisu iste, po kojima su pjege. Ali sve je to manje važno. Najvažnije je da se razumijemo, da nađemo mir koji smo oduvijek zapravo tražili. A on nigdje nije, nego između nas dvoje. Zato se
vrati ljubav.